Potencija je između 17 i 18 tisuća mladića godišnje koji napune 18 godina, koji su naši budući kandidati za služenje. Spremne su tri lokacije za prijem naših ročnika. Sve je spremno, spremni su kapaciteti, spremni su smještani kapaciteti, što je ključno, spremni su instruktori, sve je spremno. Čeka se politička odluka. Politička odluka će biti donešena u Hrvatskom saboru u razgovoru sa premijerom i u razgovoru sa predsjednikom države. Kad ta politička odluka bude bila jasno definirana da je to prvi, mi krećemo s prvim prvim. Sve što se tiče preduvjeta, to bude prvog od strane MORH-a i od strane države snaga je pripremljeno.